govorimo o ovome, dakle, veleposlanici općenito, svjedoci smo zapravo jedne velike reputacijske štete, gdje smo doživjeli zapravo sramotu u međunarodnoj zajednici zbog izjava predsjednika Zorana Milanovića, gdje još nismo doživjeli da je toliko u praksi, da je toliko naših veleposlanika u zadnje vrijeme, ne samo danas, ovih dana zbog Ukrajine, zbog njegovih izjava, kada je bilo u pitanju, ja se sjećam, i Bugarska, naša veleposlanica, s velikom nelagodom je išla, znači bila je pozvana u ministarstvo vanjskih poslova. Naš veleposlanik u Austriji bi je bio pozvan također zbog izjava, dakle neprimjerenih, škandaloznih izjava koje zapravo su nečuvene u diplomatskoj praksi komuniciranja predsjednika država, predsjednik koji bi se trebao baviti upravo graditi mostove prema zemljama. Dakle, naši su partneri zgroženi i mene veleposlanici zovu i pitaju kako, dakle, kao prvo govore mi o jednom teškom ozračju u kojima se nalaze, gdje se pozivaju, traže dodatne informacije, pa i mene kao ministra traže, neki ministri pitaju, čude se vrlo, je li to stav Hrvatske. Ako se sjećate, ja sam prije dva dana, nazvao me je vanjsko-politički urednik uglednog dnevnika Frankfurter Zeitunga, koji me pitao je li to doista hrvatski stav, gdje sam ja rekao da se hrvatska vlada ograđuje od izjava predsjednika Milanovića, da to nije hrvatska vanjska politika. Člankom 110 Ustava vlada je zadužena za vođenje vanjske i unutarnje politike. Dakle, sve ono što gradimo i što izgrađujemo, zapravo moramo sada skupljati krhotine svega onoga što smo napravili reputacijski, učinili Hrvatsku globalno vidljivijom, gdje smo stvorili savezništvo snažno s našim partnerima, gdje se na Hrvatsku gleda kao istaknutog, snažnog partnera na kojeg se mogu osloniti. Dakle, i članice Europske unije i članice NATO-a, jer upravo sam o tome i govorio. U ponedjeljak smo imali jednu točku o istočnoj Europi i krizi, gdje smo također pokazali zajedništvo, ali ovdje dva dana poslije toga smo bili svjedoci, dakle, nečuvenih izjava predsjednika koji su ugrozili sve ono što je stvoreno u ovih 30 godina. U 30 godina, kada obilježavamo u godini 30. obljetnicu međunarodnog priznanja